Sokolski se dom smatra reprezentativnim osječkim arhitektonskim projektom između dva rata. Grad Osijek je 1927. godine Sokolskom društvu Gornji grad darovao zemljište, a godine 1928. ishodovana je građevinska dozvola i započeta gradnja. Dom je projektirao Osječanin Viktor Aksman i realizirao ga u suradnji s partnerom, sugrađaninom Vladimirom Malinom. Dom je izgrađen u neoklasicističkom stilu, a lipnja 1929. godine izdana mu je i uporabna dozvola. Zamišljen isprva kao monumentalna sportska dvorana, zbog manjka sredstava realiziran je samo kroz prvu fazu projekta, ali ipak vremenom postaje kultno mjesto grada Osijeka, kako u sportskom, tako i arhitektonskom smislu. Danas je Sokol centar polivalentan obiteljski sportski centar koji u svojih 5 dvorana nudi rekreaciju za sve dobne skupine vježbača. Riječ je o prostoru veličine 2400 četvornih metara koji je partnerstvom grada Osijeka i investitora Žito Grupe izrastao u najmoderniji sportski objekt u regiji. U prizemlju su dvije gimnastičke dvorane za treninge vrhunske sportske gimnastike, dok su na katu tri dvorane za treninge odraslih rekreativaca. Iza dvorane su tri sportska terena, košarkaški, rukometni i odbojkaški, koji su na raspolaganju građanima Osijeka. U zimskim mjesecima na prostoru rukometnog igrališta bit će postavljeno i klizalište uz dodatne gastro i zabavne sadržaje. Želja investitora i uprave centra u njemu okupiti Osječane, rekreativce i sportaše, kao i goste iz svih krajeva svijeta, koji bi uz vrhunske gimnastičke pripreme dobili prigodu upoznati se i s cijelim nizom posebnosti grada i regije.